nek plešu zvona i pjevaju glasno. Nek cijelom svijetu sad bude jasno da bliži se radostan dan našeg Isusa rođendan. Nek bude spremno srce moje i tvoje da daruje ljubav svakom čovjeku, bez obzira na to odakle je, koje je vjere i kakve je boje. Dođi Isuse u moj dom, dođi i ostani u srcu mom. Tada ću sretna ja Božić slaviti, vesele pjesme tebi ću pjevati. Na poklon tebi, najdraži Isuse, srce ću svoje darovati. Eto, Isusa smo pozdravili. A sada ćemo vama koji nas gledate zaželjeti najljepše želje. Ljubav, radost i veselje. A to ćemo svi imati ako budemo Isusa u srcu čuvati. Teškim i mračnim danima on nam je jedino svjetlo. I zato požurimo. Krenimo što prije. Krenimo za Isusom jer za to nam nikad kasno nije. Isus nas voli i čeka na nas. On je naš jedini spas. Sretan vam Božić i godina nova. Želimo vam ostvarenje svih vaših snova. Puno vas vole i pozdravljaju Anđa, Goge i Joke.